Dakle, mi smo do sada radili stacionarni tok laminarno gibanje i uveli neke pojmove kao što su cirkulacija. Da bismo bolje opisali to gibanje, onda jednadžbu kontinuiteta koja nam je pomogla razumjeti gibanje. Sad ćemo gledati još jedan aspekt takvog gibanja gdje ćemo vidjeti razliku između strujnica kao zamišljenih tokova uzduž koje promatramo tangente brzine čestice fluida i stvarnog pomaka, dakle linija po kojima se giba fluid kao određeni skup čestica unutar fluida po zakonitostima koje smo do sada obradili. Kad smo, na primjer, promatrali posudu sa otvorom, onda smo promatrali Bernoullijevu jednadžbu i jednadžbu kontinuiteta i rekli smo da je moguća strujnica od površine prema izlazu i da će Bernoullijeva jednadžba biti zadovoljena na toj strujnici. I sad, s druge strane, mi smo promatrali konkretno dva položaja, jedan van i drugi unutra. Međutim, u principu mi možemo promatrati i položaj neposredno prije izlaza i položaj ovdje gore. I u tom slučaju ćemo ovdje imati atmosferski tlak P0 plus 0 za hidrostatski tlak plus 0 za hidrodinamički tlak. To mora biti jednako na toj strujnici vrijednostima za atmosferski tlak koji će opet biti jednak kao i gore, bez obzira s koje strane ga promatrali. Dakle, P0 plus, kada promatramo hidrostatski tlak, onda će ta vrijednost biti negativna. Zbog toga jer promatramo sve s obzirom na koordinatni sustav koji ima os prema dolje. I u tom slučaju ćemo imati minus rho g, možemo to nazvati bolje z-om nego h-om, dakle z prema dolje ili y, minus z plus rho v kvadrat pol. Dakle, iz ove jednadžbe onda možemo zaključiti da je v jednako drugi korijen iz 2 rho z. Dakle, to je različit pristup od onog što smo imali prije gdje smo promatrali ove dvije točke ovdje. U oba ova slučaja mi zaključujemo na temelju položaja na strujnici kolike će biti vrijednosti za vanjski tlak, za hidrostatski tlak, za hidrodinamički tlak. No, mi možemo promatrati i samo stvarno izlaženje tekućine odavde van i kako se ponaša ta tekućina i koji oblik imaju linije fluida koje izlaze kroz neki otvor koji se gibaju tekućini i tako dalje. Ovdje vidimo jedan primjer kombinacije gibanja fluida i tijela koje se kroz fluid giba. Dakle, kao što vidite, ova lopta Carlosova ima zakrivljenu putanju, to jest Carlos udara loptu tako da lopta dobije angularni moment u ovom smjeru. S ove strane će povući za sobom fluid lopta prilikom okretanja. S ove strane također, budući da se fluid giba u ovom smjeru, ovdje ćemo imati maksimalnu brzinu fluida s obzirom na loptu. To znači da ćemo sa ove strane imati minimalni tlak. To znači da će veći tlak biti sa ove strane i da ćemo imati ukupnu silu na lijevo. Što znači da će lopta cijelo vrijeme skretati na lijevo i doći oko živog zida do gola. I sad ćemo se prisjetiti naše cirkulacije koje smo radili i izvoda kojeg smo imali, koji je pokazao da se cirkulacija može povezati sa rotorom kroz površinu koju razapinje krivulja gama. I ako to zamijenimo sad s brzinom, napišemo umjesto C-a kojeg imamo tu brzinu, vidimo da smo dobili cirkulaciju koja je odgovorna za rotaciju čestica fluida. Ovdje smo dobili jedan integral, ali u slučaju kada promatramo sam fluid, to znači da ovo mora biti jednako nuli zbog toga jer cirkulacija mora biti jednaka nuli, jer se cijela jednadžba odnosi na fluid. Dakle, ako je predmet u sredini fluida i ako oko njega rotira fluid, onda se ova jednadžba može primijeniti samo uz pretpostavku
da se radi o realnom fluidu sa trenjem izvan tog predmeta. Naime, kad mi promatramo cirkulaciju oko krila aviona, onda mi vidimo u ovom našem slučaju da je ta cirkulacija nejednaka nuli. Ona ima određenu vrijednost. No, ako za fluid promatramo ponovno našu jednadžbu kontinuiteta na nešto detaljniji način, vidimo da u našu kocku kroz koju prolazi fluid infinitezimalnu, fluid ulazi s jedne strane, izlazi s druge strane, njegova gustoća se može mijenjati, dakle dobitak mase u x smjeru, y smjeru i z smjeru će sve skupa dati ovakav izraz za divergenciju, ovaj izraz skalarnog umnoška između nabla i vektora zovemo divergencijom. I kada postavimo zakon o očuvanju mase, onda mi kažemo da brzina povećanja mase fluida unutar nekog volumena, dakle ovo je infinitezimalni, ovo je neki konačni, prema tome ovdje smo napravili integraciju, je jednaka sljedećem integralu. Dakle, ovo je brzina promjene mase u vremenu i ona mora biti jednaka brzini kojom fluid odlazi ili dolazi, u svakom slučaju mijenja se kroz površinu S. Kada mi pogledamo prema tome kako ovaj integral izgleda čemu jednak, vidimo da se on svodi na površinski integral prema onom što smo imali ranije od V in ds, dakle da je on jednak brzini promjena u svim infinitezimalnim volumenima unutar ovog S-a, dakle u svim ovakvim infinitezimalnim kockicama. To se još može napisati na ovakav način i onda dobivamo ukupno ovaj rezultat. Budući da je, da je taj rezultat neovisan o obliku površine, onda to znači da bi, kad to prebacimo na drugu stranu, da bi taj cijeli izraz bio jednak nuli, integrand mora biti jednak nuli i za proizvoljni volumen, prema tome dobivamo jednadžbu kontinuiteta u ovom obliku koji je diferencijalni oblik za jednadžbu kontinuiteta kojeg smo imali prošli puta u jednostavnijem obliku. Sad mi vidimo da je način na koji mi možemo razumjeti ovu jednadžbu sljedeći. Ako gustoća pada, to onda znači da fluid izlazi van iz volumena. Kad fluid izlazi van iz volumena, onda se povećava u svim mogućim smjerovima od centra, dakle od tog volumena kojeg gledamo. To je sasvim prirodno za očekivati da će se brzina povećavati kad se smanjuje tlak, ne? Zapravo imamo neku vrstu eksplozije. Kada je obrnut slučaj, imamo imploziju, to jest brzina će se smanjivati i ići prema volumenu koji se zgušnjava. No, kad nemamo ni jedno ni drugo, onda će vrijednost za divergenciju brzine ostati jednaka. Vidite, ovo je prikaz divergencije brzine za slučaj kada je ta divergencija pozitivna, odnosno kad se gustoća smanjuje. Ovo je prikaz divergencije kada se gustoća povećava, odnosno kad se divergencija smanjuje. I kada imamo inkompresibilni fluid, onda je brzina promjene gustoće fluida nula, što znači da je divergencija od V nula, što znači da je brzina konstantna, što znači da nema rotacije. Jer ako je brzina V konstantna, onda kada promatramo cirkulaciju unutar nije same, to možemo vidjeti na vrlo jednostavnom primjeru ovdje. Ako promatrate brzinu koja se mijenja unutar bilo kojeg područja, onda će ovdje izlaziti više tekućine nego što će ovdje ulaziti. Ako međutim promatrate to za konstantnu brzinu, onda će na jednom mjestu ulaziti isto toliko koliko će na drugom mjestu izlaziti i prema tome nećemo imati promjenu u divergenciji i nećemo imati rotaciju. Dakle, rotacija oko tijela ne znači rotaciju unutar fluida, jer unutar fluida za inkompresibilni fluid bez trenja ne možemo imati rotaciju. Unutar fluida, dakle kako objasniti ovako gibanje, pa to se jednostavno objašnjava cirkularnim povlačenjem fluida koje je u takvom gibanju da se brzina i sve komponente mijenjaju samo po zakonima idealne hidrodinamike i prema tome se rotacija koju smo vidjeli u realnom svijetu oko cilindra ili oko lopte u terminologiji i pristupu dinamici fluida jednostavno ne smatra rotacijom. Cirkulacija oko krila ili oko cilindra ne odgovara rotaciji u fluidu. Dakle, ono što se u realnom svijetu može vidjeti kao rotacija fluida, to se po definiciji rotacije u fluidu ne smatra rotacijom fluida. Rotacija u fluidu je samo rotacija unutar fluida samo. Rotacija fluida je isključivo rotacija
fluida unutar samog sebe, to jest kad fluid ne uključuje prazan prostor ili neki objekt kao na primjer nogometnu loptu ili cilindar što smo vidjeli u prethodnim primjerima. No kad promatramo kako se ponašaju fluidi sa danim takvim cirkularnim gibanjem unutar opisa za idealne fluide, onda ćemo poći od Helmholtzove jednadžbe i promatrat ćemo vorteksne linije, linije koje imaju smjer cirkulacije i gustoću proporcionalnu cirkulaciji. Za vorteksne linije je karakteristično to da one ne poniru ni ne izviru, na jednak način na koji je za fluid bilo karakteristično po zakonu o održanju mase, da strujnice ne poniru na izviru u slučaju inkompresibilnog fluida. Dakle, u ovom slučaju, kad promatramo vorteksne linije, imamo sličan oblik, samo što su vorteksne linije linije unutar fluida zatvorene same u sebe i vorteksne linije se gibaju zajedno s fluidom. I sada možemo imati dva oblika za vorteksne linije. Jedan oblik je jednostavno cilindar koji može biti uži i širi, a drugi oblik je torus. I sada i u jednom i drugom slučaju mi imamo dvostruko gibanje. Imamo gibanje cilindra oko osi zajedno sa svim linijama fluida unutra, a drugo je samo gibanje čestica unutar takvog cilindra. Različitu stvar imamo kod vorteksa, gdje se čestice istovremeno gibaju unutar vorteksa, a cijeli vorteks se giba zajedno sa svim tim česticama u smjeru okomitom na ravninu u kojem se nalazi. To možemo vidjeti i iz onog oblika kojeg smo imali kad smo radili cirkulaciju, dakle, kad smo došli do Stokesovog teorema, dakle, ne iz same Helmholtzove jednadžbe, koji se svodio na to da je linijski integral po brzini jednak integralu po rotaciji brzine, dakle, po cirkulaciji. I to onda znači da ako je to konstantno, onda imamo zakon o očuvanju kutne količine gibanja. Jer je masa ovdje i ovdje jednaka, ne? Dakle, kad smo imali ove cilindre ovdje, to znači masa ovdje i ovdje jednaka, ali radijusi su različiti i onda će biti i cirkulacije različite. I u tom smislu ćemo imati kutnu brzinu fluida zbog toga jer smo vidjeli prošli puta da cirkulacija direktno odgovara kutnoj brzini fluida. Kad smo promatrali Magnusov cilindar, onda je fluid oko rotirajućeg cilindra bio dan ovim integralom koji je bio jednak 2pi rv. Na ovu cirkulaciju se ne može primijeniti Stokesov teorem, jer površina S koju razapinje krivulja C ne sadrži isključivo fluid, budući da kroz krivulju C prolazi cilindar. S druge strane, kad se krivulja C formira isključivo u fluidu, onda nećemo imati cirkulaciju koja će biti nejednaka nuli, već će svaka takva cirkulacija biti jednaka nuli i dati rotaciju vektora V koja će biti jednaka nuli. Sličnu situaciju imamo i sa vrtlogom u boci. Tako da, kad promatramo ovu tekućinu ovdje, onda vidite, stvori se vrtlog. Koji omogućuje prolaz tekućine kroz mali otvor. Ali to nije vorteks u ovom smislu. Kada opisujemo gibanje ovdje, onda ne baratamo sa vorteksom u ovom smislu. Ono što je vorteks u tom smislu, to je ono što imamo ovdje. Dakle, sad obratite pažnju na vortekse koji su dosta slabo vidljivi, koji jako slabo udarim. Oni se, nažalost, nedovoljno dobro vide. Ali ste vidjeli kako su ugasili svijeću. I ako se pokus bolje izvede, kao što smo to učinili na prošlom predavanju, onda bi on trebao gledati ovako. I sad ono što ćemo kao sljedeće gledati, to će biti ponašanje realnog fluida, dakle difuzija u okolni prostor. Ta difuzija se ne događa tako brzo kao što smo vidjeli ovdje, to jest vorteksi putuju dovoljno daleko da bi ugasili svijeću. Mi proizvedemo vorteks koji se dalje giba kroz fluid na ovaj dvostruki način i koji
onda po zakonu o očuvanju kutne količine gibanja treba ostati u tom obliku. Ali on naravno ne ostaje u tom obliku, nego se difundira u okolinu, a to je domena mokre vode, to jest realnog fluida koji ćemo raditi nakon pauze.